I toga morate biti svjesni da ćete samo sutra kada prestanete biti premijerka u Bruxellesu razgovarati. Uvaženi zastupniče, moram vas ipak upozoriti kao predsjedatelj da Dobro. Ne možete dalje govoriti, to nije tema današnje sjednice. To je itekako tema jer mi određujemo šta je tema, a tema je ono što smo napisali u našem zahtjevu. Vi ste odredili što je tema i molim vas pređite na temu da ne bi morali dalje se raspravljati. A gledajte gospodine bivši ministre policije, dakle neke manire morate malo akomodirati, razumijete? Ovo je drugi puta da se derete. Uvaženi zastupniče, ja sam bio ministar unutarnjih poslova u slavno ratno vrijeme. Sada sam potpredsjednik Hrvatskog sabora i molim vas da mi se tako obraćate, inače ću morati primijeniti odredbe Poslovnika. Nije mi to namjera i ne želim, ali nemate nikakvo pravo da mene kao bivšeg ministra unutarnjih poslova na takav način ovdje prozovete. Ja sam sada ovdje u funkciji potpredsjednika Sabora, ako to niste znali pa vas ja sad upozoravam. Ispričavam se potpredsjedniče Sabora, bivši ministar unutarnjih poslova. I molim vas da metode koje ste vježbali tada i koje niste vježbali u nekim situacijama kao što je bila 101, svaka čast. Dakle, pokazali ste da znate biti demokrat. Uvaženi zastupniče, zbog takvog načina obraćanja prema meni, ja vam ipak moram izreći opomenu. Ja to ne činim često i ne s voljom, ali vas molim prihvatite se teme i raspravljajte o temi. Pa ja vam velim da ste bili demokrat u slučaju 101, a vi se ljutite. Pa napravili ste dobru stvar za hrvatsku demokraciju. Napravite i sada i dajte mi da govorim.